Tijekom nogometnog ludila lansirali smo VIP kampanju. Ali kako napraviti nogometnu priču bez igrača i dresova? Istraživanje je pokazalo kako se za vrijeme utakmica aktivnost na društvenim mrežama povećava za 80%. To nam je dalo uvid da kada je nogomet u pitanju, svi smo mi komentatori. Zato je VIP postao sponzor svih komentatora, a u TV spot ubacili smo jednog od najpoznatijih komentatora s ovih prostora. 2008 se za 2 četvrtfinala, jednu polufinala. Nikad nisu igrali finale. Svjetski prvaci, osvajači dvostruki krug. Jel rano? Jeste donijeli odluku? Trenutak uzbuđenja, iščekivanja i nadanja. Trenutak za koji smo se svi spremali, konačno je tu. Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Na vanjskim smo oglasima pak prostor dali svim ostalim komentatorima i objavili ono što je svaki nogometni obožavatelj pomislio barem jednom u životu. Poruke koje su se pojavile na vanjskim plakatima nastavile su živjeti i na Facebooku, a na Facebooku je zaživio i format prijenosa uživo. Kao nove komentatore ugostili smo poznata TV lica i radijske glasove, koji su umjesto standardnog prijenosa utakmica uživo prenosili atmosferu s društvenih mreža. Igraj samo! Svaka je pobjeda vatrenih značila još jedan VIP prijenos. Gledalo ih je 85.280 navijača. Uz 7.029 komentara i lajkova, ukupno 52.624 minute. Najbolji komentatori koji su se za vrijeme utakmice objavljivali uz hashtag VIP prijenos osvojili su poklon. Hrvatska je osvojila srebro, a mi smo uspješno završili još jednu kampanju.